Ja ne bih rekla da hrvatska poduzeća slabo primjenjuju instrumente kontrolinga. Radije bih rekla da je kontroling u poduzećima u Hrvatskoj relativno mlada funkcija koja se sve intenzivnije razvija, nailazi na sve širu afirmaciju, sve širu primjenu. I svi zajedno učimo što je to kontroling, koji su to instrumenti kontrolinga, koji nam trebaju, bez kojih ne možemo. Tako da bih ja prije kazala da se radi o procesu učenja i procesu sve šire primjene instrumenata kontrolinga. To bi bilo moje viđenje na temu instrumenata kontrolinga. Instrumenti kontrolinga su vrlo bogati i brojni. Svakako da poduzeća ne trebaju koristiti sve moguće instrumente koji postoje. Ja bih možda istaknula podjelu instrumenata kontrolinga na operativne, strategijske i normativne instrumente. Operativni su oni koji nam trebaju u tekućem redovnom poslovanju, znači vremenski raspon do godine dana. Strategijski su oni koji nam trebaju u dužem vremenskom razdoblju, 2 ili 3 godine. Normativni instrumenti su oni koji nam pomažu u identifikaciji temeljnih načela poslovanja poduzeća. Mislim da je idealna kombinacija izbor nekoliko ključnih instrumenata i operativnog i strategijskog i normativnog menadžmenta. Ja se osobno zalažem za ravnotežu u korištenju različitih instrumenata i naravno zalažem se za sve što širu primjenu zelenog kontrolinga ili održivog kontrolinga. Drugim riječima, profit da, naravno, ali ne samo. Osim instrumenata koji nam pomažu u povećanju profita, jednako su važni instrumenti koji nam govore o socijalnom aspektu, znači odnos prema ljudima, zaposlenicima i široj zajednici. I treći stup je odnos prema prirodi, prema okolini. Znači ono što želimo sačuvati je čist zrak, čistu zemlju, čistu vodu, sačuvati život biljaka, život životinja. Dakle, to cijelo okruženje unutar koje postoje poduzeće, unutar kojeg mi ljudi živimo. Temeljna ideja je da planeta može bez nas, ali mi ne možemo bez planete, zato mislim da je jako važno primjenjivati instrumente zelenog održivog kontrolinga i to je nešto što se razvija sve više u praksi. Ja mislim da je proces edukacije najvažniji od svega, proces komunikacije struke i u tom kontekstu evo i ova današnja konferencija silno pridonosi afirmaciji struke, afirmaciji kontrolinga, primjeni instrumenata kontrolinga. Tu su i različiti seminari, tečajevi, radionice, časopisi, knjige. Sve su to različiti načini i putevi kako širiti znanje koje postoji i kako pomoć poduzećima, ljudima u praksi, ne samo profitno orijentiranim, nego i neprofitno orijentiranim organizacijama, kako im pomoć da jednostavnim putem ostvaruju ono što žele, postižu ciljeve i zapravo postoji na dobrobit svih nas u okolini, mislim, cijelog društva. To je zapravo suština.